Započeo si rukometnu priču u Dugom Selu, nakon toga PPD Zagreb, Dubrava, Sesvete. U čemu je tajna zagrebačkih klubova? Pa, mislim da zagrebački klubovi prvenstveno imaju ogromnu bazu djece iz koje mogu izvlačiti svoje igrače. Imaju dosta dobrih trenera na relativno malom prostoru, tako da se ta djeca imaju gdje pravilno razvijati. Ima dosta dobrih klubova, pogotovo za mlađe dobne selekcije, što je naravno jako bitno, to je prvi korak svakog rukometaša, tako da mislim da bi tu mogla biti tajna nekog uspjeha Zagrebačke županije Zagreba. U čemu je tajna svakih od ovih klubova koje smo nabrojili? Po čemu su ti posebni? Svaki ovoga nosi nešto svoje, kao PPD Zagreb, svi znaju šta je PPD Zagreb. Dubrova kao jedan od najiskusnijih klubova Premier lige u tom periodu i dan danas isto, ali do tada su bili 2-3 godine za redom prvi u Premier ligi, tako da zasigurno neka sredina di se odlično radi i evo Sesvete kao ekipa neka u usponu da se možda malo i zaokruži ta priča. Jedan od najiznenađujućih transfera ovoga ljeta bio je upravo tvoj prelazak iz Dubrave u Sesvete, pa reci nam zašto Sesvete? Pa evo ga, čisto dosta je presudilo neki vanjski faktori, osamostaljenje i takve nekakve stvari, ali eto, u razgovoru sa ljudima kojima vjerujem i ljudima koji imaju moje najbolje interese u glavi, u razgovoru s njima odlučio sam da su Sesvete neka nova stanica gdje bi volio isprobat igrati. Za sad evo, mislim da ide dosta dobro. Tko je tvoj uzor? Imaš li nekoga čijem se stilu igre diviš? Pa ima ih naravno, kao malom svakako je to bio Ivano Balić, to je kao doslovno svakom rukometašu. Andy Schmidt isto od nekih stranih igrača, koliko ovoga je bitan u svojoj momčadi i iz godine u godinu pokazuje da je jedan od najboljih srednjih vanjskih igrača. I sad ima od starijih ovoga, možda bi bio Patrick Chava, Jackson Richardson i takvi nekakvi igrači, od kojih bi prekopirao naravno neke poteze i onda to ga pokušavao uspješno zamaskirati kao svoje. Od 1 do 10, ako bi morao ocijeniti svoju igru, koliko bi ocjenu sam sebi dao i gdje vidiš eventualne mogućnosti za napredak? S obzirom da znam svoje mogućnosti, neke dao bi si između 7 i 8 za sad. A granica ko zna, granica će biti tamo gdje si ju sam postavim, nadam se. Red, rad, disciplina i upornost ovoga, što dulje što bolje pokušavati raditi, pa onda valjda će se nešto bi se trebalo izroditi s toga. Koji su ciljevi ekipe Sesveta ove sezone? Nekakav primarni cilj bi bio izboriti ligu za prvaka, kao neki realan cilj. A sad tu ulaze naravno naše želje o naravno osvajanju Premier lige i to, ali to prerano je naravno za pričati o takvim stvarima. Želje su samo želje, a sad ćemo vidjeti da li možemo mi to i potkrijepiti onda. Već do sad odigrali ste nekoliko jakih utakmica u paket 24 i Premier ligi. Kako bi ocijenio konkurenciju? Pa, mislim da je liga ove godine izjednačenija nego zadnje dvije koliko ja igram, puno izjednačenija. Ima puno ovoga dobrih ekipa koje znaju igrat, imaju dobre trenere, nije se puno igrača, to je neke kao moje generacije koja je nastupala, nije se puno izmijenilo, tako da igrači su i dalje neki tu i jako spremni i zapeti pokazati se šta mogu i znaju, tako i mi. Naravno da su tu standardne ekipe kao Dubrava, Poreč, koje su uvijek neugodne, a sad nadamo se da ćemo i mi u Sesvetama moći parirati takvim ekipama. Svjedoci smo i sjajnog izvođenja sedmeraca u tvojoj režiji, pa imaš li neki ritual ili na koji način odabireš, kako ćeš pucati? Nekako samo stanem i vidim, probam pogoditi šta će golman napraviti. Naravno da tu ima jako puno i sreće, ali evo, trudim se što hladnije glave ulaziti u te penale. Do sad je relativno uspjevalo, onaj u Varaždinu nažalost nije taman kad je trebalo, ali eto, to je sport. I nastupaš za reprezentaciju Hrvatske, do sad si sudjelovao i na nekoliko natjecanja, pa koje su ti prve asocijacije kad ti spomenemo ovako hrvatski dres? Pa naravno, to je jedna velika ljubav, kao što i svaki mladi rukometaš počinje igrati uz reprezentaciju, zapravo uz slike reprezentacije u glavi. I svako od nas tome teži i to je nekako vrh karijera za sve nas, naravno olimpijske igre,
A ove mlađe dobne skupine, tu su jako puno prijatelja sam upoznao kroz to, ljude s kojima sam danas u jako bliskom kontaktu. Družimo se i to je neko prijateljstvo, neko natjecanje i, kako bi to rekao, mogućnost održavanja svoje igre i usporedbe svoje igre sa svojim vršnjacima. Izvan rukometnog terena, kakav je Karpo i što radi Karpo u slobodno vrijeme? Pa dosta jednostavan. Volim se družiti kao i svako sa svojim prijateljima, vršnjacima, filmovi, serije, knjige, muzika. I to je više manje to, treninzi isto tako i to je to kao i svaki 20-godišnjak otprilike. I za kraj, s obzirom da smo još uvijek bez navijača na tribinama, vjerujem da velik dio gledatelja ispred malih ekrana redovito prati ne samo nastupe Sesveta, nego i ostale utakmice Paket 24 Premier Lige. Koja je tvoja poruka našim prijateljima? Pa evo, zahvaljujem se naravno na svoj pažnji koju su nam dali do sada i ukoliko ta pažnja ne bude mogla biti neposredna blizina u dvorani, nadamo se da nas mogu pratiti preko malih ekrana ili preko live streamova na YouTube-u. Mislim da je to odličan potez HRS-a jer skoro svi imaju nekoga koji igra ili kog bi voljeli pogledat. Tako da, eto, imaju mogućnosti to napraviti, tako da nadam se da će nas podržavati naši navijači u što većem broju i da zajedno možemo napraviti neku dobru priču ovdje u Sesvetama.